U Ružičkinoj kući je održan okrugli stol na temu mogućnosti i izazovi europskih integracija. Događaj je za cilj imao informiranje lokalne zajednice o mogućnostima i izazovima koje donosi članstvo Hrvatske u Europskoj uniji, pa su u tom smislu na okruglom stolu govorili Avis Beneš, voditeljica informacijskog centra Europske unije pri delegaciji EU u Republici Hrvatskoj, Željka Kovačić, ravnateljica Agencije za regionalni razvoj, te Lovro Benčević, stručni suradnik za razvoj u Regionalnoj razvojnoj agenciji Zagrebačke županije. Bilo je riječ i o provedbi EU projekata u Hrvatskoj kroz IPA programe, ruralnom razvoju i IPARD-u, te općenito o informiranju o Europskoj uniji. Voditeljica projekta mogućnosti i izazovi europskih integracija iz Udruge za demokratsko društvo Ančica Petrušić pojasnila je kako je ovaj stol posljednji u nizu organiziranih diljem Hrvatske, a na koje je odaziv građanstva bio različit. U manjim sredinama građani i građanke dolazili su u većem broju i aktivnije sudjelovali u raspravama o Europskoj uniji za razliku od većih sredina. Avis Beneš pak naglasila je kako se rasprava o ulasku Hrvatske u Europsku uniju svela na referendumsko pitanje želimo li u EU ili ne, a da se nakon toga po pitanju nekakve šire debate nije puno toga događalo. Ipak, naglašava Beneš, u informacijski centar Europske unije svakodnevno dolaze ljudi koji se interesiraju za određena pitanja, na primjer sve i više mladih koje zanima studiranje u zemljama Europske unije i kako dobiti stipendiju. Govorila je i o dosadašnjoj iskorištenosti europskih fondova u Hrvatskoj, za koju je ocijenila kako je itekako mogla biti bolja. Okrugli stol organiziran je u okviru projekta mogućnosti izazovi europskih integracija i Cross Start. Prvi provodi UDD, Udruga za demokratsko društvo, u suradnji s Centrom za održivi razvoj i Centrom za europsku dokumentaciju i istraživanje Robert Schuman, a uz potporu delegacije Europske unije u RH i Ureda za udruge Vlade Republike Hrvatske. Projekt Cross Start provodi Europski dom Slavonski Brod u partnerstvu s Vukovarsko-srijemskom županijom i razvojnim agencijama iz nekoliko hrvatskih županija, kao i nekoliko medijskih kuća iz Slavonije i Baranje, među kojima je i Hrvatski radio Vukovar.